Iako su zimske olimpijske igre u Sočiju za nama, prilog započinjemo kadrovima iz olimpijskog sela uz napomenu da su ekskluzivni crijepovi za njegovo pokrivanje isporučeni iz Hrvatske. Proizvođač je renomirana tvrtka Tondah, čija je globalna poslovna filozofija kvalitetnim krovom korisnicima ponuditi sigurnost, prirodnost, toplinu i ugodan osjećaj u životnom prostoru. I to za generacije. Tvrtka Tondah Hrvatska ulaže u stalne inovacije, pa tako možemo vidjeti ovdje na ovom primjeru jedan od dva nova proizvoda iz naše tvornice u Đakovu. Ovdje se radi konkretno o crijepu Neptun, koji je velikog formata, ali isto tako imamo i crijep Mediteran Plus. Kako bi ove i druge ekskluzivne proizvode iz programa Continental Plus, Jupiter, Venera i Figaro Deluxe mogli adekvatno prezentirati svojim kupcima, Tondah je sredinom veljače na seminaru u Bedekovčini okupio partnere iz središnjeg dijela Hrvatske, kojima je posao prodaja građevnih materijala. Ovakvi se seminari tijekom godine organiziraju drugim dijelovima zemlje za trgovce, krovopokrivače i za arhitekte. Moram napomenuti da su svi ti seminari već tijekom zadnjih nekoliko godina prepoznati kao jedno od ulaganja u budućnost, kako bi kroz jednu interaktivnu razmjenu iskustava samih polaznika u odnosu na sve nas koji smo dakle ovdje akteri Tondah Hrvatska mogli poboljšati konačno našu uslugu. Dobar odaziv trgovaca i sam govori koliko im je potreban i koristan ovakav vid suradnje s proizvođačima i kontinuirana edukacija o karakteristikama i primjeni proizvoda. Zahtjevan je danas njihov posao objasniti kupcu da niža cijena proizvoda najčešće znači manju kvalitetu i kraći vijek trajanja krova. Zahvaljujući ovakvim seminarima, u tome i dalje uspijevaju. Najčešće se odlučuju za crijepove većih formata, odnosno za Jupiter i Saturn, koji su bili cjenovno prihvatljiviji protekle godine, a i jednostavnost pokrivanja je tu odigrala veliku ulogu kod samih kupaca. Kvaliteta odmah vidljiva, nije samo pitanje trajnosti, nego već kod postavljanja se vidi da to nije na toj razini. Imaju problema sa, pogotovo sa složenijim krovovima koji nisu na dvije vode, nastaje već problem kod samog pokrova tih objekata. Kupci sami se odlučuju najviše radi robne marke, znači Tondah je tu na našem području od uvijek poznat i to je glavni razlog kupnje Tondahovog crijepa, jer je od uvijek prepoznat kao kvaliteta i kao brend. A da bi nadalje bio kupcima poznat proizvod, prodavači su u Bedekovčini upućeni u karakteristike novih proizvoda, zahtjeve krovne konstrukcije te dodatnu opremu za učvršćivanje crijepa. Kvaliteta ima svoju cijenu, ali i svoje ime koje treba znati predstaviti. Nije veliki problem čovjeku objasniti da je nešto skuplje i da je bolje. Jednostavno treba znati. Dati mogućnost kupcu i koji nema novaca, dati mu znanje, prenijeti mu svoje vještine, prenijeti mu ono što njemu taj materijal poručuje, ono što njemu taj materijal nudi. Mislim da tu čovjeka stavlja u veliku dilemu da li će doista radi cijene odabrati jeftini materijal ili će možda izabrati iduću godinu kao ili će recimo iskoristiti našu tehničku podršku gdje mu ja definitivno mogu, ja kao voditelj tehničke službe naš, mogu mu pomoći oko toga da li on doista treba sada odabrati cijep, da li on treba napraviti samo jednu manju sanaciju dok ne dođe ili možda ćemo mi imati nekakvu akcijsku prodaju. O novim i akcijskim cijenama proizvoda riječ je bilo i ovom prigodom, no aktualne teme bile su nove evropske norme i stroža pravila koje određuju uvjete građenja i sigurnosti koja se od novih građevina očekuje. Europska prava određuju primjerice veći broj snjegobrana po kvadratu krova i kao obvezu osigurača i potpornije za sigurno kretanje radnika po krovu. Glina je kao materijal poznata u građevinarstvu i grničarstvu već 7000 godina, a posljednjih 1000 godina koristi se za pokrivanje objekata. Tradicija creparstva u Hrvatskoj na obje lokacije i u Đakovu, ali isto tako i u Bedekovčini, datira još tamo negdje iz 1889. godine, dakle iste godine kad je napravljen recimo Eiffelov toranj i to svjedoči o tome koliko je materijal kvalitetan i prepoznat već tada, a kamoli do današnjih dana. Tondahovim crijepom pokrivena je među ostalim stara dubrovačka jezgra, bazilika u Mariji Bistrici, katedrala u Đakovu te mnoštvo stambenih i poslovnih prostora u Hrvatskoj šire. Tondah nudi krov za stoljeća i osigurava stvarne vrijednosti za život svakog pojedinca.